To reći u javnost, je li ovo istina što govorim istinu? Tako je ono što ću čestiti. Ovako, ja prije svega iskoristio priliku da vas pozdravim. Lijepo vas je vidjeti u ovako velikom broju. Nažalost, u turbulentnoj situaciji, ali ja bi iz ovoga izvukao jednu finu pouku. Ovo je dokaz, vi ste dokaz da je ovaj klub simbol grada i koliko je svima stalo do ovog kluba, dokaz i koliko je vas danas ovdje došlo. To je bila moja ugodna riječ i sad. Pitanje, da li jesi na ovo što priča investitor, koliko se konkretno tebi duguje plata, jesu samo dva mjeseca u pitanju? Dva mjeseca se duguju od ove polusezone. Ne možeš mene računati, ja sam tu 5 sezona i ne možeš mene staviti sad te dvije plate. Govorim konkretno od kako investitor je ovdje. Od kako investitor? Da. Koliko mi se duguje plata? Pa. Plata, ne znam, Boga mi tačan broj mora bi prebrojati, ali ukupna cifra je u ovih 5 sezona oko... Moram reći cifru, evo. Bilo Bože. Preko 100.000. Oko 145.000 maraka meni ima to. Znači od ove sezone koja traje... Ne od ove sezone. Ne, govorim od ove sezone koja traje par mjeseci, jer se već duguju dvije plate. Konkretno, znači na to, to pitam. Da, od ove sezone ja mislim da se duguju dvije plate, da. Fernane, kakva je situacija, evo, slačionci, ti si kapiten kluba, da. Svi igrači se, nešto... Što je Fenana rekao? Još nešto da kažem za Fenana. Fenana bizim borumuz, 70 bin kame civarındaydı. Ne sorayım, geçmiş yani, geçmiş senelerin borcu. Od ranijih godina naš dug prema Fenanu je 70, oko 70.000 maraka. Biz bu 3 ay önce 50.000 marka anlaştık. Biz Fenana... to prije 3 mjeseca dogovorili da bude 50.000 maraka. Bunun 15.000 markını verdik. Dağlı sonu 15.000 marka da o toga. Ama Fenan buraya gelene kadar da bundan çok fedakarlık yaptı. Çok indirdi paralarını. Fenan ya orada tim dogovorima dosta spustu taj dug. Ama bu konuşulan rakam bizim dönemimizin rakamıdır. Ali ovo... Bizim, bize ait değil Fenan'la konuşulan rakam. Nisu to cijene koje smo mi dogovarali. Mogli ja nastaviti pitanje, znači Fenan, ti kao kapiten, znaš kakva je situacija u slačionci, igrači se žale da nemaju plata, da nemaju stanarina, da nemaju ugovorni rata, ali niko ne smije osim tebe evo stati pred kameru i da kaže to. Da li je to zaista zajedničko gledište svih igrača ili je to par pojedinaca? Ja, dedikodu konuşmayalım burada. Da, ya ne, burada zaten çok derdimiz var. Ogovaralıyız. Burada dedikodu konuşmayalım. Da ne pričamo, šta je... Fenan, nek da odgovori na pitanje. Što se tiče primarne igrača, ima dugovanja, istina je, što se tiče stanarina, mislim da igrači žive svi na jednom mjestu, tako da što se tiče stanarina, mislim da to nije sporno. Što se tiče plata, dosta igrača je tu više godina i nagomilalo se dugova. Ja ne znam šta su oni predsjedniku predstavljali, nekad je plaćeno, nekad nije plaćeno. Što se tiče ove polsezone, plate dvije smo dobili kad smo krenuli u Tursku. Poslije Sarajeva smo dobili platu. I dobili smo platu u petak. Između toga je bila premija protiv Širokog Brijega. Bila je premija protiv Želje kad se izgubilo, to svi znate, rekao javno. Da sam nabrao 4 plate, jel? Sam nabrao 4 plate. To je to što se tiče plata za ovu polusezonu. Vamo prije, ja ne mogu prati sad, ja sam 5 sezona tu, koliko mi se ima tačno plata duža. Ne znam da tačem broj, jedno sam na cifru. Što se tiče drugih igrača, to što ste čuli, vjerovatno ima nezadovoljnih, uvijek ima nezadovoljnih. Baš kako mi plata, veliki, živno novi andar, bar her zaman da mi imamo ovu andar. Situacija nije idealna, posebno nakon ovoga što se desilo, svi smo potrešeni. I nadam se da ćemo
iz ovoga izaći jači i da suradnički svu koncentraciju treba da usmjerimo na utakmicu u subotu. Marta se ima. Da pobijedimo i da se iskupimo svima za ovu sramotu za koju možda igrači nisu ni krivi, ali... Budurom da